Dragi slušatelji, Radio postaje Mir Međugorje, hvaljeni su svi Marija. Putujmo zajedno stazama životom, smisla i sreće, a iskustvo nam i osobno kaže da toga života i te sreće blagoslova nema bez Boga. Radujemo se da evo u ovoj 2022. godini započinjemo ove naše misije nakon one božićne i novogodišnje stanke od dva petka. Pozdrav svima vama koji ste nas nestrpljivo čekali, kroz ove dane nam pisali kad počinjemo ponovno, ali evo mi počinjemo kao što smo i obećali, dakle na današnji dan 7. sječnja. Radujemo se da je u naš studio baš za početak nove 2022. godine pristigao dragi gost iz Zagreba, ali je pod rijetlom iz Sarajeva, gospodin Dalibor Jozić. hvaljeni nisu i Marija. hvaljeni nisu i Marija, dragi moji sestre i braćo u Kristu Isusu i želim vam od srca a, sretan Božić i novu godinu. Evo danas je znakovit dan, pravoslavni je Božić želim i od srca sretan Božić svim pravoslavcima i miru ljubav. Tako u je. Mnogi nas slušaju koji slave Božić po julijanskom kalendaru iz različitih pravoslavnih crkvi i zajednica. Neka im novorođeni Isus u srcu donese mir i svako dobro spokoj što bi oni rekli. Dragi slušatelji, zbilja je prizor malo prije bi ovdje divan troje djece, supruga i supruga u blaženom stanju, biti četvoro djece, i Dalibor i kako je ime vašoj supruzi? Branka. Branka. I dolaze ovdje i pa kako je to lijepo. Pa evo pozdravljamo vašu dječicu i radujemo se s vama i s vašom suprugom. Moram reći, dragi slušatelji, ono, supruga Branka, ono ode s djecom tamo gdje borave i zadnja preporuka okrenu se prema Dalibor i kaže, pazi šta pričaš. <laughs> Takve su žene, jel de? Jesu, jesu, žene su. Žene su čudo jedno, čudo prirode. <laughs> Tako žena, je. svaka žena, žena, majka, kraljica za mene. O, Tako odlično, duži. divno. Evo, gospodine Joziću, baš divota da ste s nama u emisiji. Ja sam danas na društvenim mrežama najavio i već ljudi kažu imat ćemo što čuti. Neki su vas negdje i slušali u vašim svjedočanstvima, ali nikad niste bili do sad na našem radiju. Ali ono što, što je posebnost ove emisije i našeg radija, ja bih rekao, to je da vas je za ovu emisiju, dragi slušatelji, i preporučio i meni kazao za gospodina Jozića i, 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 još nešto više. Ja sam malo prije saznao tek da je on i donirao sredstva za vaš put ovdje u Međugorje. Jeste, evo, ja bih prvenstveno htio sad zahvaliti dragom Bogu a što je potaknuo mog brata Zlatka Krznanić, Krznarić na tu gestu i veliki šal, pozdrav šaljem njegovu, njemu i njegovoj obitelji njegovoj supruzi sandri i svoj njihovoj djeci i evo od srca im želim mir i ljubav i božji blagoslov i zlatko je bio potaknut evo na tu gestu i rekao je evo molio sam se isus mi je rekao da to trebam uraditi i nazvao me i rekao evo ja financiram tvoje sljedeće putovanje i to je baš bilo putovanje ovo sad trenutno da. znači u tomu smo mi sve dogovorili nakon toga ali on je rekao sljedeće putovanje ja financiram i tako je to doista znakovito je baš sad da da, budem kod vas. mi ćemo ljudima reći nije riječ ni, ni o kakvom podnaodnicima bogatašu i tajkunu nego čovjeku koji ima osjećaja i ljubavi da. evo bio je on gost u našoj emisiji bit će vjerujem opet nekada radujemo se tome Gospodine Joziću, evo ja rekao sad živite u Zagrebu, premda ste vi mijenjali dosta mjesta, bio je tu u opciji Vareš jedno vrijeme, pa Austrija, pa Bosna i tako. Ajde malo, malo o tom vašem, vašem životu i seljenju. <laughs> pa evo život i seljenje, od kad je rat počeo i moj otac umrao prije rata 90. U biti nek, neka idila se srušila smrću mog oca, onda je krenuo rat bio sam dijete to sam vidio kao jednu dječju sve kroz, kroz oči djeteta onda smo uh, mama i ja recimo smo otišli u njemačku u Düsseldorf, nekih smo bili možda dvije godine e onda sam se vratio u split pa sam završio srednju školu pa, pa me stvarno me, živio sam u domu đačkom recimo stvarno me je život svugdje nosio nakon toga sam otišao u njemačku raditi pa austriju i dugi niz godina u austriji i to je u biti bilo sve do a, jednom sam osjetio jednostavno prezasićeno s tim načinom života imao sam materijalno ali duhovno baš i ne puno sam radio i nisam imao vrijeme za duhovno i onda sam se poželio malo te samoće, otišao sam u obiteljsku kuću mog oca u mjesto ivančevo općina vareš i to smo obnavljali ja i moj brat da to malo sredimo poslije je brat dosadilo ostao sam sam i onda sam se od srca molio, pa daj Bože, imao sam neki 27 godina, daj, jel ima uopće na ovome svijetu žena za mene? Želim ženu, vrsnu ženu, ženu majku, kraljicu, ženu koja, koja je spremna imati obitelj, ne želim nikakve avanture, ništa, želim ženu iskrenu i čistu. I tak je bila ta molitva jaka da sam vidio baš kako se otvara strop i moja molitva ode u nebo. I nedugo nakon toga osjetio sam u tom trenutku da mi je ispunjena želja i nedugo nakon toga sam učinio i pokoru, pokajao se za sve svoje grijehe i pokoru i nedugo nakon toga je bio i fra Ivo Pavić baš u tom uh, mjestu, u Ivijaci je bio, to je možda 3-4 km od Ivančeva, i kod fra Zvonko Zečević ga je pozvao i bila je duhovna obnova tri dana. Poslije toga smo išli, hodočašće u Međugorje, u, ovaj, u Olovo, gospodino svetište u Olovo. I tu sam stvarno dobio ispunjenje, ono osjetio sam svi, ono osjetio sam u, u dubini svoje duše, osjetio sam da će ta molitva baš biti uslišana. I tri mjeseca nakon svega toga sam upoznao svoju suprugu u mjestu Rama, a, a, mjesto uzdol, općina Rama, odakle je moja mama rodom. I kad sam je vidio, jedan zajednički prija, rođak nas je pozvao u na Roštilji kad sam je vidio dolje među djecom kako im pokazuje nešto na mobitelu kroz prozor sam je vidio sam u tom je trenutku osjetio da je to žena za mene. Vidio sam uh -huh. i našu obitelj i djecu, puno djece. Uopće nisam upoznao, ali sve sam vidio. Znači, doslovno sam vidio da je to žena za mene. I tako to je, je bilo jedan velik blagoslov na <laughs> takav način. Sad vjerojatno mnogi kažu, bože dragi, da je meni tako, da je meni taj osjećaj, to je žena za mene. <laughs> pa evo ovako, znaš, a, znate kad a, ovako gledam a, brojne muškarce, mi prvo moramo u istinu željeti nešto. Ne znam, mnogi žele nekako krive stvari. Ja sam recimo bio poseban po tom pitanju što sam već od 17. godine u vrijeme kad sam radio u Jaguaru, to je jedan a, noćni klub u Imotskom, Uh, ovim putem pozdravljam i sve imočane. Uh -huh. uh, radio sam kuk... Nema gdje niste bili Nema niste. gdje nisam bio. U srednjo, cijelo vrijeme srednje škole i čak i vojske uh, sam radio, obavezni vojni rok je bio čak i svo, svaki vikend u vojsci sam radio u Jaguaru. Puštao me zapovjednik jer je znao mog tog vlasnika kluba i puštao me svaki vikend iz vojske što tad bio, nije baš bilo lako izvedivo, ali uh, uh -huh. čak i u tom je trenutku u vrijeme tog rada u Imotskom sam. Uh, šta sam htio sad reći? Izgubio da. sam misao. Taj odlazak u Jaguar. to iz, uh, Da, radio sam, jednostavno, radio sam i. i, i, i ovaj... Malo mi je sad misao pobjegla oko Ništa, do, Doći mi, mi do toga. Bitno, da. Je, bitno je da, da se u ljudi shvatili da u studiju imamo jednog sretnog čovjeka. Vi, vi ako izgledate ispunjen, sretan, radostan, oči su vam prekrasne. Ja ću reći da, da je riječ o čovjeku od visokom dva metra. Onako vitak, ali dva metra. Pravi košarkaški tip. Da, evo, ovaj, to sam htio reći da sam u to vrijeme dok sam radio u Imotskom, hvala na ovoj upad, da mi je da. da vratila mi se misao da sam i tad sanjao o obitelji. Sa, 17 mm -hmm. godina sam imao, 16 kad sam počeo tamo raditi, to sam srednju školu sam išao, prvi, drugi, treći razred, četvrti, srednje, znači to je koliko imaš godina, 15, 16, 17 i tad sam maštao obitelj. Uvijek sam želio veliku obitelj, želio sam ženu, majku, kraljicu. To sam vidio od svojih roditelja, takvi su oni život živjeli. I uvijek sam želio ženu. Nisam želio sad neke avanture i ne znam. Ja uvijek sam, svo vrijeme sam tražio ženu i evo našao sam je tek u 28. godini a i nije lako nije lako ali sam ustrajno nije, ja sam čak odlučio ako ne nađem ženu pa otiću u svećenike bio sam uh -huh. točno moj otac je recimo išao u svećenike jeste marko još mnogi iz njegove generacije ga poznaju pogotovo pokojni fra ljubo lucić koji je meni bio kum i on je došao do mlade mise i, i, i ovaj, pred svima pred kardinalom pred svim tim svećenicima je održao jedan tako prekrasan govor kojeg se i danas sjećaju, je ovaj, poglavar a, gospinog svetišta u Olovu, mi je pričao da je tak lijep govor održao, tak je dobro, to su svi primili kad je on rekao da u biti on želi obitelj. A toliko su polagali nade u njega jer je bio poliglot, a, francuski je govorio a, njemački, engleski, ruski, Baš je bio bio kažem da je bio jako onak sposoban da, ne, da, ne, da. Uh -huh. i, i polagali su nade u njega i sve ali evo kak je on tak rekao sve stvarno su pod dojmom bili i taj mi je svećenik uh, uh, Fra Gabriel Tomić mi je stvarno otvorio oči tak i brat Marko koji je s njim u olovu uh, su mi otvorili oči u biti kakav je bio moj otac A ja izgubio sam ga 90 u dobi kad sam imao nekih 15 godina pa 14 15 godina pa baš i ne mogu dobiti širu sliku o njemu, ali mi je drago čuto drugih ljudi kakav je bio. Da. Evo, vi, vi ste živjeli u Sarajevu i, i, i taj vaš, vaš odlazak iz Sarajeva, uh, ratno vrijeme, početak ratnog vremena, ka, kako je bilo s tim? Pa kad je počelo ratno vrijeme, uh, znate šta, onak, rat sam doživio kao dječak, od koliko to je bila 92. u Bosni, kad je krenulo, jel? I ba, onak kao, mi smo se igrali svi zajedno recimo srbi hrvati muslimani svak, svako dijete iz sarajeva zna da je to bio grad i da mi uopće nismo pravili nikakve tu podjele a pogotovo stoga što mi je otac bio uh, tako posebna osoba da me on posebno još učio o tomu da gledam sve ljude isto da ih ne dijelim po nekoj nacionalnoj crti nego da, da, da ih dijelim, dijelim prema čovjeku i nečovjeku a rekao mi uvijek za nečovjeka da se molim i da ga razumijem. Jer i on nekada može postati čovjek, Bogu sličan. Da. Znači da ne osuđujem ni nečovjeka, ni tak sam se i, i cijeli život sam se tako i, i ponašao. Još jedna bitna stvar što me jako ostalo od njega, ja sam se molio ne znam od kad, od, od kad znam za sebe molitvu Anđelu Čuvaru i molitvu da mi Bog podari srce i pogled djeteta i mudrost mudraca i jako, jako svoj cijeli život nastavim zadržati to svoje srce djeteta. To mi je nemjerljive važnost i uvjeren sam da to pokriva mnoge, mnoge neke a, ne, pogrešne stvari što napravim kroz život jer kad zadobijete srce djeteta, to je velika milost. To je, I sad kako to ja gledam, evo volim baš približiti ljudima kako gledam srce djeteta. Pa Isus je rekao, pogledajte one na uglovima farizeje, raspravljaju se i svađaju kao da su djeca. Djeca znaju biti svadljiva i znaju i, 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 i ne dati igračke i znaju se posvađati, na to nisam mislio. Ali vi dobro znate roditelji koji god imate djecu da dijete kad padne kome trči, kad se udari, kome trči, trči mami i tati. Djete kad ne zna zavezati tenisice, kome trči tata, daj mi zaveži tenisice. Dijete nema mišiće, ne zna samo radit, ne zna, znači ovisno je o roditeljima. E po tim mislim, ja sam u svom Bogu ocu ovisan kao malo dijete. Znači u tomu se vježbam, da stvarno u svim, da se stvarno spustim na razinu malog djeteta i da takvim očima gledam svog tvorca. I tako ga onda u tim trenucima i ne zovem kad sam u velikim nekim kušnjama ili nekim ne zovem ga ocem. Ocem ot, ga gledam kao, stvoriteljem neba i zemlje i svih naroda na zemlji nikoga nije roda donijela ovdje nego nas je sve svi smo došli po njegovoj presvetoj volji ali kad sam u problemu velikom ja ga zovem tata imao mhm. sam savršenog oca na zemlji koji nije bio ni blizu savršenosti mog nebeskog oca. Ali svog savršenog oca, kad mi je otac umro, onda svog uh, savršenog oca nebeskog doista zovem tata. Tata, treba mi to vidi, ja ne mogu više ovako, pa daj mi pomozi, pa što treba da uradim. I uvijek se otvore svjetovi, ali sve dođe na svoje mjesto. Ako je mm -hmm. to njegova presveta volja, nekad moraju biti kušnje, pa nije to... Naravno. Svoj... E sad se vjerojatno ljudi pitaju, um, gospodine Joziću, gdje je ta došao vaš neki dublji susret? Znamo da ste vjerojatno rekli ste da vam je otac bio to što jeste i odgajani u, u tom vjerskom jednome raspoloženju, ali gdje ste vi osobno ono osjetili ljuba Božiju, susret vas s, s Bogom? Je li, je li to neki događaj bio poseban ili je to bio neki duži proces? A, prvi put sam osjetio, a, taj vidite kako ja uvijek nisam bio tak divan i krasan, nemojte molim vas stvoriti tu sliku u sebi, svi koji ovo slušaju, ja sam jako bio a, pokleknuo sam i mi je uzeo pod svoje kad je moj otac umrao, umro i bio sam toliko, mi je bio sve na svijetu, on je doslovno bio čovjek koji mi je skidao zvijezde s neba, ne samo meni nego i dvojice mojih drugih braće on kad je umro, ja sam se zatvorio u WC, uzeo sam sve tablete iz, iz, iz pokući, pokupio sve, uh -huh. punu šaku tableta, idem popiti tableta i vidim svog oca. I vidio sam njegov lik i kaže, dalibore što radim? Ja sam se toliko prepo i da su mi sve one tablete, samo sam ih bacio brzo u WC školjku, pustio vodu i rekao, pa tata, otkud, kako si ti došao, pa kako... Govori on, pa šta to radiš? Kaže, ti da to sebi uradiš, šta bi mama, mene su izgubili, šta bi tvoja braća, sve mijenjaš, cijelokupnu, uh, sve mijenjaš, sve u, u, ideš protiv Boga, protiv, nje, protiv onoga plana što je on, ovo je savršen plan, ovo što je on uradio sa mnom je savršen plan za sve nas. I ti trebaš još malo to vremena izdržati na zemlji, ne možeš nego ideš to uraditi. Što radiš to? Ja sam plakao ko kiša i mama u tom je trenutku kuca na vrata i, i, ovaj, i onda sam se toliko, toliko sam se kajao za to, toliko sam, znači to je moja prva, to je moja prva, ajmo reći, poznaja i nad, naravno. Dakle, je sam 14 primis... godina nekih, jel? Ja. Da, uh -huh. da, da, da. I onda je to nastavilo, a, a, znate, onako kad ideš kroz život, kad živiš, nekako su mene nije dobro sad pričat samo pozitivno. Ja sam bio svakakav, radio sam u diskoteci, krao sam, varao sam šefa, imao sam neke cure s kojima uopće nisam trebao biti. Nego eto tako i moji su prijatelji imali curu, pa ono, pa kao mlad, pa kao svi kažu trebaš imati curu, pa eto imao sam curu, ali to nije bila nikad ljubav, istinska ona ljubav, nikad te, te cure nisam vidio kao svoju ženu, a uvijek sam tražio ženu, znači to su neke moje, i jako mi je krivo, to tome me ću posle pričati što mu se dogodilo kako sam to sve vidio sa svo, svoje kliničke smrti, ali kakva sam osoba bio, sad sam baš pričao s mojom mamom u Sarajevu i svojom braćom, bio sam znači, osoba koja uzmu, moji prijatelji uzmu mačku za je uhvate i vrte je, 3-4 godine su stariji od mene i bace. I mačka jedna se ne može snaći na, na, onoj zemlji kako, se, kako, ih su je ono bacili. Ja sam to vidio, uzmem kamen, razmišljam šta ću, šta ću sad, kako ću je pomoći. Uzmem kamen, pogodim tog jednog najvećeg onjih koji je tu, vrtio tu mačku. I oni kad su vidjeli da, da, sam ga pogodio, oni za mnom u trki ganjaju me po nasilju, nisu me uhvatili, ja uspijem pobjeći u stan. Nakon dva dana u školi me uhvate i krenuli su me tuć, opkole me i sad će me oni tuć. Ja govorim, pa slobodno, eto, udarite, ja vam neću zamjer, slobodno tucite, ali reko, slušaj ovako, kako sam ja na tu mačku, ako ste im mučili, tako bi isto i za tebe uradio. Kažem, pa kako bi to za mene uradio? Pa lijepo, šta misliš da ja mogu gledat mačku kako muče, a tebe bi, tebe bi, kao mogu gledat? Pa ne bi, da tebe muče, isto bi ti to uradio. I ko, je, po, nismo, nije me niko udario. Znači zvali su me, kažu, da li, pored dalibora, evo svi su to rekli, znači nije se mogao ni potući. Ako sam ja tu, ne može se, ja sam bio žgoljav, nikakav, slabašan, ali nije se mogao niko potući pored mene. Znači uvijek sam imao tu neku crtu, ne znam, nija, to nekako Bog priprema svoje, svoje te i zato želim isto ovo približiti, zašto je ova bitna priča. Pa zato što mi ne trebamo biti ljudi ako neko ima neke kvalitete i, i, i neke spoznaje i neke svoje darove. Ne trebamo suditi jedni drugi vidi i reći Bogu, a vidi ja to nema, pa daj to meni. A kako on ovako, a ja nisam, a ja ovako, pa zašto meni ne daš? Pa to je sve milost Božja, on daje onako kako njemu dođe i mi se ne trebamo miješati u Božje poslove. Svako ima svoje poslanje na zemlji, nekoga je spoznao, nekoga nije spoznao, ali... Mi svi imamo svoje poslanje na zemlji. To trebamo prvenstveno shvatiti. I onda brata u Kristu koji, recimo, griješi, pa trebamo ga opomenuti. A nekoga koji ima puno darova, trebamo se moliti za njega da ih dobije još i više. Ako ti susjed ima dobro auto, ma odlično, ima dobar posao, ma super, pa blagoslivljaj ga. Nemoj biti ljubomoran što ima veću kuću od tvoje, što ima bolje auto od tebe, što ima darove neke koje ti nemaš, bez obzira o kakvim se darovima radi, duhovnim ili tjelesnim. Znači, trebamo biti zadovoljni što to brat ima. I to sam uvijek tak... tak sam gledao ljude i možda me je to poslije i dovelo do jedne spoznaje Boga živoga, kad sam uslijed kliničke smrti doživio bliski susret sa da. Isusom e, kako je to bilo evo u našoj emisiji još jedanput smo imali jednog gosta iz slavonije koji je o tome svjedočio i govorio to je uvijek tema koja je specifična intrigantna zanimljiva izazovna ta klinička smrt ili drugim riječima ono bili ste umrli pa se ponovno vratili u, u tijelo Evo kako je to bilo kod vas? Sigurno će sada slušatelji to e, htjeti čuti ne kao priču da je to se dogodilo, nego, nego što ste vi zapravo spoznali. Hajde recite gdje je to bilo, kako je bilo i što je bilo. Imamo vremena to čuti. Evo ovako, ovo je prvenstveno bitno da je ovo sad što ću reći, da je ovo priča ljubavi između Boga i čovjeka. Da ovdje Dalibor, nemojte staljati nikad Dalibora tu, nego je ovo priča između ljubavi i Boga i čovjeka i sve ovo što se meni dogodilo, to se može i vama dogoditi i to vam se već i dogodilo i bez obzira ne dogodilo se, ne dogodilo, Bog vas tako gleda kak je mene gledao. Znači, ovo morate to tako shvatiti. Baš mi je to velika želja da, da ne bude sad ovo što sam rekao, pa Dalibor je poseban u tom pogledu. Pa ne, pa ne možemo sad svi doživjeti kliničku smrt, mora neko doživjeti pa da bi to pričao. Tako, Božio milošću, on odabire ko, ko, ko je već ima te, ajmo reći, ko bi mogao to ispričati svijetu, onakak je bilo. Pa je će zbog toga me odabrao, ili ne znam, nisam spoznao baš zašto je mene odabrao, a pitao sam i molio sam, ali nikad odgovor nisam dobio na to, pa možda to i nije bitno. Ali, a, radio sam u Austriji, volio sam se skijati, znači lud sam za skijanjem, lud sam za ekstremnim sportovima, inače sam paraglajder, letio sam paragliding, vozio sam se sa tim skijama, poslije su mi št, čak i štapovi bili si, suvišni, pa sam Bacio i te štapove, vozio, probao sam i snowboard, nije mi išlo, padao sam stalno. Ali sa skijama bez štapovima nekako sam bio slobodan i baš mi je bilo nekako super tak vozit. I tak sam se i i na tom Hintertux Lecharu koji je 3350 metara, mislim velik, sam znao odvozit od vrha gore Hintertux Lechara do dole Tal apart sam znao voziti bez stajanja. To je u Austriji, U Austriji, da. sam radio u Austriji u biti sve skoro do braka sam radio u Austriji. I, i, ova, i tak sam se taj dan otišao sam, radio sam u tom hotelu u i otišao sam taj dan skijati. Uvijek bi neko išao sa mnom, nekog bi pokupio, ali taj dan niko, zanimljivo. I zaigrao sam se gore ko malo dijete po tom skijalištu i već je bilo kasno, liftovi zatvaraju. Ja govorim, pa nema veze nek zatvore liftovi, ja ću dole skroz u selo tom crnom pistom, se može skroz dole u Hintertux spustiti u selo Hintertux skroz sa skijama, ali opasno je, znači pista je doslovno kao ova soba široka, evo koliko tu ima, 3 metra, možda 4 metra. 3 metra sa 6 možda da, je ovdje, eto, da, <laughs> dobro. Nije šira. I to je jako uska pista i, i dolje se spusti u selo. I sjećam se, ja se samo sjećam tog posljednjeg prije crne piste sam pogledao u restoran, vidio sam liftovi su stali, ma rekao super, nek su stali, ja idem dolje u selo sa, sa, ovim, sa tom pistom crnom se spustiti i skija, i to onda se više niš, ničega ne sjećam. Znači samo tog pogleda u te žičare i taj restoran, onda sam se mislio hoću srati u restoran još jer oni rade još kojih pola sata da popijem nešto, koja onaj, čaj ili kavu, ali ako ne, ono, idem se ja u sela. I skijao sam se i onda sam ništa ne sjećam, uglavnom našli su me po liječima liječnika, liječima toga kirurga koji me je operirao i tih koji su svi bili kod mene u sobi, i su mi rekli, taj liječnik mi je rekao glavni da sam me našli nekih 30-40 metara u šumi, što znači s desne strane šuma, što znači da sam nekako izbjegavao te drveće, nikako ni njima nije jasno kako sam tu dospio. Glavno ležao sam nekih 40 minuta u snijegu, ne znam ni kako to znaju, ali rekao da je došlo do pohlađivanja organizma imao sam unutarnje krvarenje, imao sam slomljena tri rebra, pomaknutu zdjelicu i ovu očnu jabučicu mi je skroz bila upala unutra, ovo mi je sve bilo smrskano. I tako sam ležao u snijegu i poslije mene nekih nebitno pola sata je ovaj, jedan dečko skijao prije svoje obitelji i stao je baš na mjestu gdje sam ja odletio i zazvonio moj mobitel i pričao je s nekim na mobitel i vidio je moju jaknu tamo daleko u šumi. I bilo mi je sumnjivo, vidio nešto fluorescentno, onako, stao je i sačkao svoje roditelje i sestru, oni su mi bili u bolnici, svi, ja ih nisam doživio, jer sam bio ta tri dana u komi, ali su me posjetili, rekao mi je taj liječnik, da su me posjetili, i da ovaj, čakao je tatu, onda je tata otišao tamo ono, onda je on otišao tamo i vidio u biti čovjek leži u snijegu, zvali su u hitnu, došli su, nismo mogli drugčije izvući, jer sam mislio da mi je sve polamljeno i karalježnica i sve, pa su helikopter zvali, helikopter me u biti u zadnje to, oni ne lete baš po noći, ali eto uspio me nekako izvući pred, ili umrak ili kako već, uglavnom bilo, to je bilo pred mrak. Sa tim sajlama spustili su dole to kako oni rade i od, odvezli su me u, u Innsbruck. Tri dana sam bio u komi, i evo, uh, to je ono što se tiče svjetovnog, što, što, ja sam čuo drugih ljudi. Što... Da, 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 E sad kad sam umro, znači šta je sad bilo kad sam, uh, kad sam, hoćete sad priču o Isusu ili... Evo šta vi mislite da, je, da je ono po redu, ajde recimo tako. Da, ovo što se tiče mog doživljaja kod Isusa, sve mogu ispričati ovo svijeto što sam čuo drugih ljudi što znam sa zemlje mogu ispričati. Ali ovo sa Isusom mogu ispričati, ali to je jedan potpuno nesavršeni način. Riječima smrtnika, jer to iskustvo Božije blisine se stvarno, to se ne može opisati. To je tako jedno stanje gdje vi u biti poznajete sve. Ja kad sam došao tamo, našao sam se u bijelini. Nema, na, nema dolje, nema stropa, nema poda, nema lijevo, desno, ništa. Bijelo je, sve je bijelo. Nemaš osjećaj da lebdiš nego da stojiš. Nemaš osjećaj da letiš nego da stojiš. Znači, stajao sam tamo i čekao i došao mi je Isus. I ja sam znao da je to Isus. Uh -huh. Točno znao sam da je to Isus. I ovaj, ja sam, kad čim sam ga vidio, ja sam ga dolje kleknuo, nisam mogao stajati i počeo sam plakat. I on me je zagrlio i rekao, se ustan, i rekao mi ustani sine, sine tako je rekao. I ja sam se ustao i zagrlio sam ga i kaže on, uh, kaže on, e sad ćeš, kaže, vidjeti svoj život. I pokazao mi je svoj život, ali to nije bilo sad neko filmsko platno se spusti, ne znam nija šta, nego sam točno, znači bio sam prebačen u svoj život od rođenja, od rođenja pa do tog trenutka, sve sam vidio. Sve svoje dobre i loše stvari, ali ono što me se posebno dojmilo su sve te cure s kojima sam ja bio. Imao sam prije braka, cu, četiri cure sam imao prije braka i a, znam im imena i sve, ali vidio sam svaki taj događaj, sam vidio, a koliko žena, djevojka, koliko ona vidi ljubav drugačiju nego muškarac. To sam doživio. To ne može čovjek uopće, ne možeš to kao ka osoba, kao muškarac recimo to ne možeš doživjeti. Ali ti doživiš i kako je ta osoba tebe doživjela. Kako su pisali dnevnike, kako su se zaljubili, kako su oni očekivali u biti o, od mene nešto više. Očekivali su brak i obitelj. I znam za ovu jednu sam, znam sto posto da je ona ovaj, baš sam ju vidio tako da je da, dakle, vi, vi to tada vidite u sve, tom susretu. Sve u tom susretu, uh -huh, da, uh -huh. vidim sve i tak kad sam spoznao to mi je tako krivo bilo. Zašto sam bio takav prema njima? Zašto sam uopće istupao u odnos sa njima a znao sam da nije osoba za mene nego uh -huh. samo radi prijatelja, eto oni imaju curi pa ima i ti. Da, davali sam i lažne a, nade, lažne, neke a očekivanja ispunjali. Uzas, uh -huh. da, da. I, to i šta... me toliko pogodilo, to me iz... toliko mi je to bilo krivo, toliko sam plakao, toliko mi je to bilo, pa ne znam, to mi je, to mi je dovoljno od svega. Pa nije, nije ti da obeščastiš jednu žensku osobu, to je gore nego da si ubio čovjeka, to sam spoznao. Jer uh -huh. ubiješ li jednog čovjeka jednog si ubio a obeščastliš slišli e, osobu jednu, ne daj Bože ostane trudna, nije Bogu hvala ostala ni jedna trudna, ali da jest ostala trudna, pa to čovjek ubio si dijete u utrobi majke. E, cijela njena obitelj, ko zna kako bi to reagirala, pa to je, to je ubojstvo na kvadrat. To, to je daleko bolnije i gore nego da si evo, ubio čovjeka. To, mi je, to sam tako doživio. To je stvarno, i zašto ovo pričam, pa da to muške osobe shvate. Ako, ako, ako se nisu zaljubili u to osoba, ako ne vide budućnost s njima, pa nemojte ih iskorištavati. Nemojte. Blagoslovite ih, volite ih, ljubite ih, ali nemojte ići s njima u krevet, iskorištavati ih i onda, i onda očekivati blagoslovo od Boga. To, to, je, to mi je gore od, od svih vidio sam ja i svoje krađe, vidio sam kad sam varao šefa, vidio sam sve sam vidio, ali ovo je daleko, daleko naj... ja mislim da sam ubio čovjeka da, da mi to ne bilo tako. Da, I koliko da. je to po prilici, je li to moguće ikako gospodine Joziću staviti u neki vremenski interval, koliko je to trajalo to vaše viđenje, vaše prošlosti od djetinstva do tog trenutka u, u tom stanju kliničke smrti ili ne znam ni ja života nakon života pa to je trajalo jako dugo kod mene to, sam, to se nekako kad ne znam to se isto ne može opisati jer ti u tom trenutku si u svim vremenskim zonama vidiš tamo ovamo to da vidiš sad ko čovjek da vidiš sad to da spoznaš ti bi skiknuo mozak bi pregorio nema, ne može to nikako ljudski mozak po njih bit će bog da milost da ti to tako shvatiš i ostaneš pri zdravoj pameti jer to tako vidjeti sve to to je nemoguće. To je za čovjeka neobjašnjivo. E tako onda i vrijeme isto. Ja, ja, mislim da kod Boga nema vremena. Kod Boga nema vremena. Znači, ne sad da bi ja sad mogao reći, da bio sam ja kod Boga sat vremena i imam vrst čaju, bio sam sat vremena. Mm -hmm. Pa kod njega nema vremena. On je bez vremena, bez prostora, bez... Spoznao sam isto kad bi nestalo na zemlji vremena. Da bi svi naši problemi nestali. Svi. Sve bi se, apsolutno, <laughs> plaće mi se na to. Znači, uh, vrijeme je jako, jako ovaj čudna stvar, ali sam uvjeren da kod Boga, i kažu mene ljudi, a kako ćeš ti, kaže, kako ovi, ako brat mi je sad rekao baš, kaže, kako kad odeš kod Boga, pa gore ćeš, kaže, biti vječno, pa bit će ti dosadno, šta ćeš gore raditi milion godina, šta? Ma to je, ti kad samo izostaviš, samo makni vrijeme iz te svoje računice ljudske, makni vrijeme i sve će ti bit jasno, kako? milosno lijepo ne može bolje biti. meni je jedan prijatelj rekao koji je isto imao kliničku smrt koji je rekao da da ovaj kako sam dobro se sa njegovim imenom, da, da sad da, da opet mu se to dogodi da mu sad bog kaže ima troje djece prekrasnu ženu obitelj sve da mu sad bog kaže da ide k njemu da Boga pozove, kaže, evo ideš mi on bi sve ostavio. Ostavio bi obitelj, djecu znao bi, Bog će se obobrinuti za sve, ali odmah bi otišao. Ne bi se uopće mislio. A toliko voli svoju. Da, obitelj, Dakle, da, to je djecu, tako to. nekako blaženo stanje ljepote. Pa, blaženo stanje ljepote, mm -hmm. I što dalje bijaše, dakle, nakon tog vašeg pregleda života, što se zbivalo dalje? E, sad dolazimo do tog opet ljudskog što mogu ispričati jako dobro. Jer kad sam se probudio, probudio sam se u mrtvačnici. Baš u mrtvačnici. U mrtvačnici. U, u Austriji. U Austriji, da. Aha. To je bila jedna soba, ali ja ne znam, ja to nisam shvatio da je mrtvačnica, nego sam se probudio u sobi koja ima frižidere sa strane, imaju one sve one, one rafe gdje stavljaju mrtvaca. Ali ja sam se probudio na krevetu, krevet je bio limen, nije to krevet ono gdje te operira, bit će limen, limeni, imao sam preko sebe samo gol, sam bio potpuno, imao sam preko sebe onu naprijed i nazad ide i sredini samo se veže onim trakicama i hladno mi je bilo užasno i nisam bio prekriven preko glave nego samo do tu. Uh -huh. I ustao sam se, ne ustao skroz, nego na, sjeo sam, ono, na krevetu sam sjeo i počeo sam dozivati. Ja sam se osjećao u tome trenutku isto kao da sam u raju. Znači, to sam vidio tim očima kao da sam u raju. Samo sam se pitao kamo to sad ide. Uopće nisam doživio to kao mrtvačnica. Poslije su mi rekli ovi sestra mi rekla da sam bio mrtvačnica. Ali sam počeo dozivati, nisam znao koga. Ja nisam znao da sam u pa će reći sestro. Ne, nego sam nešto, nekoga sam dozivao. I došla je ta sestra i počeo je lovikat, vrisnula je. I nije ništa bilo jasno, a ja sam je vidio tako lijepo. A otčala odmah. Nije bilo jasno kuće tako, ono, raj. Anđeo mi došao, Mislim, da, a ona bježi. ona di će se, šta joj I ovaj, otčela, ta dok zvala nekoga došli, su opet okupili se svi oko mene i ja sam pa u nesvijest. će nestalo mi kisika, ne znam, samo svi, znam da su svi okupili, ja sam pa u nesvijest. I probudio sam se opet u sobi i onda sam, opet mi je došla jedna sestra i vidio sam, tad sam joj rekao, to je sad, malo sam razmišljao, to je bila ona ista sestra, nebitno. Ali došla mi je sestra, ja sam rekao njoj, ajme kako si lijepe, a nikad ljepše osobe u životu nisam vidio. Pa rekao, prekrasno, sve mora to, da je To raži. bi ono mogli Moro reći ne. da je uvijek ljepota u očima promatrača. Vi <laughs> <laughs> ste tada očito nakon tog blaženog susreta s da. ljepotom Božijom, sve drugo gleda lijepo. Sve drugo gledao kao, kao a, bog mi, ja, bio sam na ispovjedi poslije toga i tak i baš sam ovaj razgovarao sa duhovnikom o tomu i svećenikom. Da, ajmo, nastaviti šta bijaše dalje, vratili ste se u sobu. On je, a, da, on je, vidio sam, onda mi ta sestra je rekla, pa ti sigurno imaš oštećenje s mozgom, pa ovo nije raj, ovo je izbruk, rekao, izbruk bolnica nije raj. Ma nemoguće da izbruku. Kakva je kakva izbruk bolnica? mislim kakva je bolnica? Ovo je raj. Ne možeš biti tak lijepa na zemlji nikako. I ona govori, nisi ti dobro. Odšla je tamo po doktor, vratili se liječnici, svi. I govori mi taj liječnik glavni. Pa kako mene vidiš? Pa kao anđela. Ali on je bio glavni liječnik. Njega su vidio kao, kao nekog uzvišenog anđela. Mm -hmm. Kao nekog koji zapovjeda svima. I prekrasno. Kako vidiš onoga cimera do tebe? Kako ga vidiš? Uopće ga nisam vidio do te se. Pa prekrasno, ođu, leži u krevetu. I tako ono što je jako me se ovaj, dojmilo u tom svemu, što nisam pričao, baš mi se to jutro mi je došlo to, kako je taj liječnik rekao, jedan mi je liječnik rekao da je ona test, da nije, kako je razgovarao sa mnom uslijed toga, i razgovarali su dosta stavno, sl slali su me na slikanje glave, na sve, na te rezonance moguće, ali on je rekao, kako je razgovarao sa mnom, govori on meni, ja sam nikad nisam vjerovao u Boga, ali kaže sad, nakon ovog tvog iskustva, ja vjerujem u Boga. Jer kaže on vidi, on ne možeš takav biti kao čovjek. On je vidio da te oči nisu moje oči nego su Božje oči. Jer tako uopće ne možeš kao smrtnik razgovarati i to se nikakav psiholog ti to ne može naučiti da i tako da govoriš takve riječi. Mene su ljudi išli samo ovako udirnut nije mi zašto to radi. Dolazili su, izmjenjivali se, bilo je tu svega. Uvjeren sam da sam ostao tako, ali to nije isto Božja volja da ostaneš takav da bi se mnogi obraćali, da bi, da bi, da bi svašta tu bilo, ali uh -huh. da je bila Božja volja. Ali u tih sedam dana se stvarno puno toga izdo, izdogađalo u toj sobi da je meni eto čovjek koji nikad nije vjerovao u Boga rekao, samo istog tvog primjera ja sam povjerovao u Boga kad sam tebe vidio tako kako uh -huh. Ajmo dola... sad, zašto su oni vas odveli u tu sobu, recimo tako tu mrtvačnicu, jesu li vas proglasili klinički mrtvim, ono znamo kako to ide u bolnici, uh -huh dođe mrtvozornik i već tko i kaže ova osoba je, mozak je mrtav, sve je mrtvo. Da. Jeste dobili vikat papir kasnije jesam, da, da, da ste jesam, bili jesam. Po, pokojnik? Jesam, tamo piše da sam bio 22 minute, ali sad mene su pitali ljudi recimo a kako može biti 22 minute mozak mrtav? Pa ne znam, ja ne znam je li to bio mozak mrtav, srce mrtvo, šta je tu bilo mrtvo, ne, nije mi to, nikad nisam to iš, išao istraživati, niti je to sad bitno, neko mi je, čitao sam poslije knjige, pa kaže neko bio dvije minute mrtav, pa isto doživio kada mu je bilo satima, pa je neko bio, nije uopće ni bitno te minute, tako sam dobio to isto, nemoj govoriti te minute, šta je bitno sad bio si, ima klinička smrt, bio čovjek mrtav minutu, dvije, pa je neko vidio doktore iznad ovak, ja to nisam vidio, to da. isto sam zaboravio reći, nisam vidio doktore iznad, nisam vidio tunel, nisam prolazio kroz nikakav tunel, nisam, samo sam se našao u toj bjelini. Znači, to je, to je irrelevantno, nije to sad, to su neke pojedinosti, ali ovo zašto, kako, kako, sam to vidio, kako sam, nisam to ni pitao doktora otkud ja u mrtvačnici, nego sam onako išao kao, kao čovjek razmišljati, pa kad te operiraju, kad umriš, kad si proglaše mrtvim, kad ti ne radi otkuca i kad ti ono postane bi crta ravno se pojavi, gdje će te odvesti, neće te odvesti u sobu, natrag svojima gdje ležiš, nećete ni odvesti ni u, gdje će to odvesti, ne znam. Nego, zašto sam bio na tom limenom krevetu? Pa zato što su me operirali. I Aha. zašto, zašto, ostao sam leža tako, zašto me nisu pokrili preko glavi, pa ne znam, ostao sam da tu pokriven. Uh, znači, to ste sve neke, neke koje ja, nije mi to nikad ni bilo bitno. Sada da ja to istražujem, da ja to sad raskrinkavam, neku teoriju, ne znam, nija čega, zašto je to tako bilo. Meni je najbitnije u tomu svemu to iskustvo koje sam doživio, iskustvo živoga boga. I u biti tada sam spoznao svoje poslanje nedugo nakon toga, a to je da govorimo o ljubavi Boga i čovjeka, između Boga i čovjeka i ovaj mi je liječnik jedan rekao da dam knjigu napisao da treba ići live da će mi ono bez obezbijediti da idem u, da dam svjedočanstvo da, da to kad dođu ovi novinare da to na, naprave priču o tome ali ja sam se molio i spoznao sam da ne trebam to raditi ne daj bože da sam to uradio ne bih ni svoju suprugu danas upoznao to znam sigurno cijeli život da, mi drug, čim, da nisam boga slušao tu priču, ne, da ne, ne, mm -hmm. ne. nisam osjetio a ovo što je jako bitno a, uvijek sam kroz život pitao boga Uh, Bože, je li ovo tvoja volja? I uvijek kad bi to pitao šuti. Nikakav znak, nikakav. Nije tvoja dobro. I onda sam na živo svoj život, radio sam i dalje. Griješio sam, padao se, dizao se, sve. Sve do uh, zajednice Prijatelj Isus, koju vodi Kata Čulo. Ona isto rodom iz Međugorja, nju ovim putem pozdravljam moja supruga je članica te zajednice i kad je bilo u crkvi Svetog Ruha krštenje u duhu svetom moja supruga je imala kršenje u duhu svetom ja sam bio pored tu nje i sa djecom i kako je ona imala kršenje u duhu svetom duh sveti kad dođe on ti djeluje negleda on u cijeloj prostoriji toj mm -hmm. i ja sam u tome trenutku osjetio da sad je vrijeme da počnem govoriti to š, sve što sam doživio da počnem govoriti priču o ljubavi Boga i čovjeka. Ali ono što je jako bitno, mene ljudi pitaju a kojeg čovjeka? Pa svakog čovjeka, tvog bližnja. A ko je moj bližnji? Pa bližnji su ljudi koji te okružuju. A i oni daljnji. Nema veze sad kako se on zove, koje je vjeroispovijest, je li on bošnjak, jel je je... Katolik, je, li on, je li on pravoslavac, je li on Hrvat, Srbin, Albanac, Rumunj, o svim ljudima, znači svim ljudima između Boga i čovjeka, znači nikoga nije roda donijela, svi smo od Boga, dolazimo od Boga i svako od nas ima svoje poslanje, a sad kako vidim recimo kako vidim uh, sebe u tom svemu pa vidim se kao zrno soli evo vidim se kao zrno soli ja nisam bez razloga rođen baš u svojoj katoličkoj vjeri nije bez razloga moj otac krenuo svećenike i bio tak poseban nije bez razloga moja majka toliko posebna moja majka je uistinu ono žena majka kraljica koja bi bila spremna podignuti kamion da spasi svog sina i stvarno sam uvijek vidio u njoj toliku jaku Ona me izvela iz sarajeva kad su svi govorili to je nemoguće preko sve tri strane me provela izvela na Uramu, nakon možda dva, tri mjeseca smo završili u Dizeldorfu. Nemoguće je postigla. Znači svaka majka je to sposobna i meni je to poslanje da govorim to jednostavno između ljubavi, između Boga i čovjeka, između svakog čovjeka i mi nismo pozvani da sudimo ko je sad tu pravo vjeran. Pa mi samo u kršćanstvu imamo 33 tisuće denominacija kršćanstva, pa koliko ih ima u islamu, pa koliko ih ima vamo tamo. Pa mi sad nema, mi trebamo voliti i ljubiti bližnje svoje, čitati Bibliju, kako je Isus, kako je Isus govorio o samarijancima, kako je bila priča kod zdenca, kako su Židovi nisu htjeli uopće imati komunicirati sa samarijancima, niti što im reći, a kako je Isus radio i pričao i govorio da trebamo činiti. Pa trebamo nasljedovati Kristov nauk i činiti onako kako je Krist činio. Evo da. To je. Evo, dragi slušatelji, sve ovo nama i svima vama svjedoči priča Dalibor Jozić, gost naše emisije Agape. Vaša supruga Branka je izabrala pjesmu za osježenje, tako da ćemo sad čuti pjesmu Blagoslov. Evo, dopustili ste gospođi da bude glazbeni urednik bar ove jedne pjesme. To je lijepo. Pa moja supruga je žena majka kraljica i, i znate što je a, u, naše, u našoj obitelji. Kad si otac obitelji ti nemaš puno vremena baš za molitvu, molimo se. A, mo, zajednička molitva, bude i nasamo samo molitvi kad se ustaneš upiti ili u četiri ujutro pa se moliš nasamo i usliškuješ Boga ali ono što je jako bitno mi kad nemamo vremena za molitvu molitva ti isto dođe kad opereš suđe kad usušeš kuću kad pomogneš svojoj supruzi I evo mi imamo jedan takav uh, jedan takav odnos da jednostavno ja svoju suprugu ne znam ona je za mene u punom smislu te riječi žena, majka, kraljica i volim je poslušat i volim uh, ne, puno puta ja po svom a ona meni govori <laughs> što bi treba uraditi, puno puta ne poslušam ali i posvađamo se i sve, ali hoću reći da je, da je žena stvarno uzvišena u Božijim očima i ja nastojim gledati ženu Božijim očima i nekad mi uspije i onda se osjećam oduševljen kako Bog vidi svaku ženu. To je stvarno fascinantno koliko je žena vrijedna u Božijim očima. Da. Evo. Evo sad ćemo čuti, pjesma traje dugo, ali mi ćemo barem dvije, dvije i pol minute. Dragi slušatelji, ostanite dalje s nama, vjerujem da duhovno uživate. Još nas čeka zbilja lijepih riječi od gospodina Dalibora Jozića. Nastavljamo našu emisiju Agape, dragi naši slušatelji, neka nas uistinu gospodin Blagoslovi čuva licen svojim obasija, s nama je u studiju gospodin Dalibor Jozić, slušamo nešto što je uistinu rijetkost imati u programu i uživo i zbog toga smo Bogu, Bogu zahvalni. Evo Dalibore, vi ste ispričali taj vaš trenutak susreta s Bogom i u trenutku vaše kliničke smrti i tako dalje. Kako je onda moguće da danas ljudi, bez obzira što je ovo i vi i mnogi drugi svjedoče, ne dopuste da, je, da, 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 da se događa u njima Bog, nego odgađaju i svoju promjenu, odgađaju svoje obraćenje, odgađaju da, da s gađanjem gledaju na grijeh, kao što ste vi rekli, da ste vidjeli sve te djevojke s kojima ste bili, sve te grijehe koje ste činili, sva ta mala varanja i krađe koje su bile pred vama. Pa evo, meni je to nekako i razumljivo, jer velika je, mi živimo u biti na mjestu zvanom Zemlja, a dobro znamo ko je poglavar ove Zemlje i kako se on zove. I teško se odhrvati njegovim napastima i spletkama i, i s zabludama i svemu onome što on servira čovjeku. Teško je, baci televiziju iz kuće, teško je odmaknuti od sebe mobitel, teško je prijatelja koji ti vode u stranu, teško im je reći ne. Mnogi recimo dečki, znam po sebi, su oni koji se priklanjaju negativnom društvu, eto da bi oni bili u tome društvu. Osobno nikad nisam to, ali znam onako kako su drugi, kako, kako su ovi moji bližnji radili. I teško je to sve skupa, znam da je teško, ali svi oni nisu a, svjesni koje plodove daje jedna okrenutost ka Bogu, koje plodove daje molitva. Puno puta se se i sam molio, molio, molio i ništa. Nemaš nikakvog odgovora, takva jedna suhoća. Uh -huh. Išao sam u Međugorje, tako jedna suhoća, ništa ne osjetiš ali uh, kod boga je sve zapisano svako svoj, svaka tvoja molitva svaka krunica se čuje svaka samo se traži i poniznost tvoja da bi bog mogao progovoriti poniznom srcu a srce kad je oholo i kad je puno sebe i kad gleda samo sebe pa kako će bog progovoriti znači to je meni je to sve razumljivo jer sam to sve prošao bez obzira na ovo sve što sam doživio opet budem i molim se, ništa ne osjetim. Pa sveta majka Tereza je napisala knjigu o tomu kako je imala cijeloživotnu suhoću duše i odvojenost od Boga, a činila je tako velika dijela. Pa Usto bi isto napomenuo za u moju braću i sestre koji imaju suhoću duše, njihove sam, imali smo intimne razgovore pa su mi rekli, to je tako jedna velika milost, to je isto milost, to je, to je toliko jedna velika milost kad ti unatoč suhoći duše činiš velika djela a ne osjetiš ništa. Pa to je tako vrijedno u Božim očima i Bog svoje priprema i on ima, on za svakoga zna kako će komu dati. Tako da ne bi ni njih, ne mogu ja sad njih suditi i reći evo kako vi tako, ne, vi ne doživljavate Boga tak, na, na taj način kao ja. Jer spoznavajući brojna obraćenja, spoznavajući moje, moj odnos sa ovima koji su bili satonisti, znam par ljudi koji su bili uh -huh. satonisti, koji su činili tako grozna djela da ti pamet stane, da ne možeš vjerovati šta su radili. Pa opet su se obratili nakon tri mjeseca što smo bili zajedno i poželjeli biti svećenici. I kako onda ja mogu sad reći i odbaciti nekoga koji učinio ovo i ono i reći pa ti ne možeš dobiti opet, ne možeš nikako dobiti Boga natrag. Kako kad sam na svoje oči vidio tolika obraćenja ljudi, a, da ne možeš vjerovat što, su, što su sve radili, a što danas rade, i pun je YouTube takvih primjera, pogledajte vi obraćenja bivših sotonista, pun ih je YouTube gdje imate ka, šta su ljudi sve radili i kako su spoznali živoga Boga. I kako onda ja danas na ovome, na, to mi jako smeta kod nekih mojih, recimo ovih, govornika koji govore po radijima i to, kako su se oni obratili, kako su samo neki posebni valjda pozvani na to obraćenje. Pa to nije istina. To je sve Božja milost, ko će se obratiti, kad će se obratiti i, i zašto će se obratiti. Ali mi ne trebamo biti ti suci i određivati u, u sebi, e ti sad, onaj u prvom redu u crku e, ti si dobar, ovaj vam nije dobar, ovaj vam drugčije se zove, ovaj ima drugu boju kože pa nije ni on dobar. Pa ne znam, nemojte to ljudi raditi. Pa gledajte ovo, znate šta sam ja isto spoznao kroz život? Da je Bog taj koji određuje. Onda ne želi na zemlji, pa ne bi ni jedan bio. Ja sam, jel, znate šta sam spoznao baš prije ove emisije kroz Božić? Spoznao sam Isusa na križu. E, živog Boga na križu sam spoznao. Isus kad je hodao Galilejom, kad je koliko je puta ulazio u Jeruzalem, vidio je križeve, raspijeti ih, vidio je njihove muke i znao je da će on tako završiti. I kad je bio na križu, kad su ga pljuvali, kad su ga proklinjali, kad su mu govorili sve one užasne riječi i mučili ga i sve. Pa on kao Bog samo jednim pogledom. Samo da je pogledao mogao je sve uništiti, mogao je sve izvesti onak, ali nije. A zašto nije pa iz ljubavi Boga prema čovjeku zato je što je ispunjavao očevu volju. Kad to čovjek pozna kolika je Božja ljubav, pa to te iz cipela. pa ti jednostavno nemaš ništa drugo ne želiš rat, nego samo hvaliti i slavit Boga. Pa ja sam zamišljao pa jel bi ja mogao, dobro, smrtnik sam malo je to, ali ja sam zamišljao jel bi ja mogao svoje dijete žrtvovati na taj način za Boga, pa ne bi mogao. Biće će to ni nije dano smrtniku. A eto, Abraham je, je i do te točke došao pa je išao žrtvovati svog sina Izaka ali hoću reći da je to toliko, tolika jedna nemjerljiva ljubav, pa za, ono, da, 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 ja to ne mogu riječima objasniti i vas sve pozivam da nekad uđete, da hodate sa Isusom, da molite krunicu. Krunica je savršen način kako možete naučiti hodati sa Isusom. Ja nekad molim krunicu, izgubim se u otajstvu, ne mogu iz jednog otajstva izaći, ne mogu satima, o satima ostanem u jednom otajstvu, ne mogu izaći, nikako. I vrijeme prođe sad pa sad i to se ne događa često ali kad se dogodi tome nosi to to, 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 to da krila imam to je, to je neki način kako mi možemo to je na put ka, ka, jednoj, ka jednoj istinskoj molci ka, ka simbiozi boga oca sa čovjekom smrtnikom i na to vas sve pozivam da, razmije, da razvijemo svi da razvijemo istinski odnos sa bogom ocom sa isusom kristom sa blažnom djevicom marijom da gledamo ta, na taj način boga kao svog tatu Evo. Da. Evo kad spominjete riječ tata i vi ste otac, evo malo prije rekoh, troje djece plus uh, uskoro će se roditi četvrto um, odgoj te djece negdje sam jedanput poslušao da ste vi čak sina ispisali iz porta snogometa, da, čini mi se, zato što je tamo bilo što. Zbog čega ste to učinili? Pa evo, mi smo išli posvuda s tim nogometom na ove manje utakmice tu oko, nismo dalje nigdje išli, ovako to je bilo tu po selima okolo, da, svete i seli. Da, u Zagrebu u mislite. U okolici Zagreba. Da, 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 dobro. I, ovaj, i da, da spomenem, isto moj sin je jako dobar u šahu, bio jako dobar u Hrvanju, šahovski savez nam je platio ljetovanje besplatno samo na konto njega, to dovoljno pokazuje koliko je dobar bio a u Hrvanju super sport, to uopće nisam ni približno vidio. Nakon, tako su tako jedni dobri roditelji, dobri ljudi, dobri treneri. Ma ne možeš tamo psovati, to je takav jedan timski duh sve. Znači prošli smo i Hrvanje i sve, ali u koroni je ukinuto Hrvanje, ukinut je šah i ostao je nogomet. I što ću, upišemo dijete na nogomet, išao je na nogomet. I to je tamo, ajde u početku je bilo, nisam ja skužio to baš kako to ide. I ono, išli smo, vozi, svaki put sam ih vozio na treninge. I do jednom dok je bila utakmica, mali su igrali, baš je Ante igrao, nije Marko, Ante je dvije godine mlađi i, ovaj, i tak sam, baš jedna tak utakmica bila, a, tolika je psovka, i prije je bila psovka, ali nisam to doživio tak, znaš ono, mame vide u svom a, sinu Ronalda I, i svi da, drugi nisu svi, svi, svi su budući modrići su u modrić, snovima roditelja. Da, svi su oni, a nek vide I milijune vide, milijune što, što je gore. Milijune, ne znam ja, svašta nešto. Očevi isto, ajme meni, katastrofa. Onda, ali to mi je nekako ušlo normalno. Ali ovaj put je pop trener za djecu, to su bila djeca, mislim, 9-10 godina. Da, dječica. dječica. I on je ovaj... Pogrešno dosudio, gol je bio i pogrešno da, je dosudio, da. ovi su trebao je nešto reći, ne znam, ja... I nije, ja nisam imao baš neki. sam ljubitelj nogometalnika nisam imao kad gledati jer sam uvijek radio pa tak. Poslije kad sam dobio obitelj, nemaš ni vremena jer uvijek s djecom negdje idemo pa nemamo mi vremena za utakmice i to nego uvijek provodimo vrijeme negdje, idemo putujemo i tako. Ali nisam, nisam kompetentan da govorim šta je bilo. Uglavnom ovi su se toliko roditelji digli ti muški, tate da su krenuli trenera ovoga suca ganjati po cijelom trene, ovome terenu i psovati i hoće ga ubiti, hoće ga stući. Ganjaju ga po terenu, da. mene je to prenazio, nisu mogu vjerovati. A djeca to nisam, gledaju? Ne, djeca gledaju, sve, stala utakmica, sve. Svoje divne, dične, roditelji, dične. vjerojatno neke i uglađene, da, da, kako da. hvataju dječijeg suca po terenu. Po terenu, da. I ovaj jedan pobjegao u kućicu, ima kontener, pobjegao je u kućicu tu kontenersku, zaključio se i ovi mu lupaju, psuju mu, ja sam ostao pred ja sam skamenio, nisam mogu vjerovati da se to događa. Ja sam mislio, to sanjam, nemoguće, ovo je neki sad, nije normalno, nije, ne može se to dogoditi. I to je bila moja prelomna točka. Ne, ovo sam sve prije slušao i sve, ajde reko dobro, djeca su za, ono njema isto dobro krenulo, ajde aktivni su, ajde dobro, nećemo, rekao sam i ono, nisu oni takvi ni da će, da će potpast po te njihovog utjecaj i to sve. I trpio sam to sve i, i vozio ih i razvozio i sve. Ali to je takav jedan, ja ne mogu opisati, to je takav jedan, nikad to u životu nisam vidio. Ni u jednom drugom sportu, ne znam, išao sam ja na karate, da, da. išao sam, kao dečko sam išao recimo u školu, školu plesa, mene je zanimao ples, recimo išao sam u školu plesa, išao sam u gađanje zračnom puškom, išao sam, ne znam, eto to su neki moji bili. Ali a, nikad tak nešto nisam doživio. Igrao sam košarku recimo, nikad tak nešto nisam doživio da su, neki, da su košarkaši recimo da se tak raspravljaju. Ali ovo na nogometu kako su roditelji, kako se oni postave, pa dovoljno ko mi ne vjeruju. Evo ne mora imati djecu, nek samo ode na jednu nogometnu utakmicu malih. Djece. Djece. Da, to je... i, i ima trenera i klubova koji ne dozvoljavaju da roditelji gledaju djecu, to je po meni ispravno. A Bogu hvala. <laughs> Nego oni subotama prije podne, roditelji se, ono, znaš, da. sjednu po tribini i viču da je njihov sin najbolji. <laughs> da, da. Dakle, ne vide kad krivo doda, nego samo kad ispravno. Da. I onda ste vi vaše dijete povukli? Povuklo sam, ispisao sam ih i ništa rekao sam treneru tako da to jednostavno ne podržavam, da to ne želim da moje dijete bude tu. On se ispričavao, rekao pa to se to malo eskaliralo, bit će sve dobro, to će se popraviti. Onda sam njegov nastup od trenera, nije, nek mi ovo oprosti, ono, nek mi oprosti, ali svo to da tak e, deranje na djecu, i nije iživljavanje, nego ono kad ti svoj tim gledaš da on mora to osvojiti. Znaš, ono, kad taj neki napadni stav, taj neki, ma ne mogu ja gledat onoga supornika drugčije nego dijete, on je dijete, halo, nije on suparnik, niti on, nismo u ratu, ono, pa on je sad treba ga ubiti, ne znam. Ne znam, vidi se to previše agresivno. To u Hrvanju stvarno, u jednom drugom sportu to tako nisam vidio. Nek mi oprosti ko će ovo slušati, ali to je istina i ne znam hoće li se roditelji složiti s ovim. I nije da ja degradiram mnogo me, nego da pače želim da, potaknuti. Da, govorimo o što bi trebalo učiniti da, da roditelji sačuvaju mjeru, jer m, ako sport neće odgajati za ljudskost, e, a oni ne ljudi. znaju zapravo, mogu čitati literaturu, da nitko ne može biti uspješan sportaš ako nije prije svega odgojen moralan i dobar čovjek. Bravo, Bravo. Jednostavno ne može. Bravo. Da. Ako da. ne nauči cijent bližnjeg svog, ako da. ne nauči, pa definitivno. To s s može biti jedna utakmica, ali ne, ne ništa dalje. Da. I onda da se tu događa ta psovka. Kako vi kao muže ugledate na mogućnost da uopće čovjek bude u takvom stanju da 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 huli na boga, da izgovara psovke, da da pogrdno govori? Pa evo gledajte, ja sam, kad bi se god vratio iz Austrije, zadnjih par godina Austrije od braka sam radio u braku da bi otplatili kuću. Išao sam u Austriju, imao sam super plaćen posao, vodio sam jedan bar i posao je bio, moj Facebook je pun slika i ovih, i ovih, pisama iz Engleske, iz Amerike, djece koji su i roditelja njihovi koji su meni tu, uh, ja sam to stavio sve na Facebook, makao sam se s njega, ali to je ostalo, kogod hoće možete gledati, ako ga zanima gdje pišu hvalospjeve o Daliboru, kak je to bilo, to na engleskom, na, na svim jezicima, njemačkom i ne znam odakle su da, sve to, dolazili Da, to je u recenzijama. U da. recenzijama mm -hmm. i, na, i na, imao sam jedan korbara, iza bara jedan zid i tu sam lijepio njihova pisma i njihove crteže što su mi slali i, i to je ostalo zapisano. Ali me... A, a, šta sam htio reći? Toliko me... Da, ta psovka i ružna riječ. Toliko mi je psovka, da. U, u, a, znači, u Austriji nisam navikao na psovku, tamo se ne psuje i tamo se uopće ne koriste takvi izrazi. Ovdje smo mi, ajmo reći, diplomirali psovku, sve moguće načine psovanja, znači ne znam, to, to da negdje kažeš tamo, ljudi ne bi mogli vjerovati šta vi to radite, znači to je, Ovdje je baš izrađeno na, na, na tom području Balkta, Balkana jako je izražena ta psovka, pogotovo bogopsovka, ne znam da ne govori sve znate šta se tu psuje, ali kao čovjek koji se vratio od tamo i kao dijete otišao iz Sarajeva, pa meni je to bilo van pameti. Mene to, ja to ne mogu vjerovati, da uopće tako ljudi nešto mogu izgovoriti. I onda kad bi se vratio iz te Austrije, morao sam odplatiti kuću, pa sam išao godinama to rad, sam bio u braku, to je bilo ne baš lijep period za moju obitelj. Sreću je to rano prestalo dok su djeca još bila mala, ne daj Bože da sad odem opet, raskinuo sam sa tim svim. Ali uh, kad bi se vratio tu, našao bi posao. Ili bi mi supruga našla u nekom restoranu, ili bi ja sam Naš Odmah di god dođeš, samo pokucaš, treba te konobara, barmena, trebaju svi. Nikad mi to nije bio susjedima okolo, bi otišao, pokucao, može. I radio bi tolika ta psovka. E, ali evo reći ću, reći ću ovaj, i ne bi dugo radio tako po tim objektima. Niti bi dobio ova dobre recenzije, tu i nema recenzija, ali recenzije da, za, ovdje za, zašto? su jako loše. Što, što se zbivalo? Bo nisam mogao, evo recimo jedan <laughs> slučaj. A, došao je jedan poduzetnik u restoran gdje sam radio, daj mi kavu. Tu u Austriji isto vam pametno, daj mi kavu. Dobar dan. Dobar dan, on, Dobar dan. on, on, on ništa, on si daj mi kavu, dobro. Ja donesem kavu. To je kod nas, jel? tako? Da. Mm -hmm. I ja skužim u tome da on o, tek je to, došao, sjeo, skužim da psuje. Svaka druga, Isus, Bog krv Kristova i tako. I ovaj, ja kad sam to skužio i da je on, ti njegovi prijatelji, svi mu se priklanjaju. skužio sam da je neki faca čovjek je lovima, drugima plaća piće, on je kao neki manga, ima dobro auto, tamo vidio sam s kojim je ja došao i sve. I dobro, ja ga služim, to u jednu kavu sam mu dao. Drugi put on ga lovim, mi, šta je opet ručio, kavu ili pivu, nebitno. Ja rekao, nema usluge više. Kako kaže nema usluge? Nema usluge, kaže, ti psuješ, ali to isto nisam uvijek takav, nego samo po milošći Božjoj. Da, to je jedan, kad dođe trenutak. To je, mora biti trenutak, nisam ja ne bacam stvarno i pred svinje, mora to doći trenutak. Sad sam osjetio da to treba mora tako. I rekao sam, nema usluge. I kaže on, pa znaš li ko sam ja ovdje? Pa rekao, ne znam, ne znam ko ste vi, nismo se ni upoznali, ne znam ja ko ste vi. Ali rekao, nema usluge. Pa zašto nema usluge? Pa rekao, psuješ mi oca. Tato mi psuješ, kako ću ti ja sad donijeti uslugu kad ja ne mogu tu stati čovječe pored tebe. ja on ti normalno, pa ja ću otići sad kod šefa, dobit ćeš odmah otkaz. Pa super, odi kod šefa, ja dobijem otkaz i dobro. Onda ja idem doma, ti ostaneš tu, dobiješ drugog u i on ti da uslugu. I nastavi uslugu. psovati i ono na se zazivati. I on, I on govori, kako to misliš da on tvoj otac? Pa, pa je, on me stvorio, on je moj savršeni nebeski otac. Kaže dobra, on, dobro, a on i moj otac? Je, rekao, on je i tvoj otac, isto kao što je moj otac, on je i tvoj otac. Je, samo si ti ovaj bludni sin koji ono raskućio i manje pobjegao psovo, psuje oca i eto, ti si ovaj, ali to ne znači da ti otac neće oprostiti. Pa čekaj, ti stvarno misliš da bi on meni oprostio? Pa kako ti ne bi oprostio? Pa jel ti misliš da ja svom sinju ne bi oprostio da mi ne znam šta uradi, ja mu ne bi oprostio? Jel bi imaš ti djece? Pa imam. Imate li vi djece? Persirao sam ga. Kaže imam. Pa kaže, jel bi ti oprostio svoje djece? Pa bi. Pa eto, savršeni nebeski otac, ti nisi savršen otac, nisam ja, ali bi oprostili svoje djece. A savršeni da neće oprostiti. No. Kako je David oprostio? To mu nisam rekao, ali evo. I kaže on, pa jel ti, čekaj, čekaj, kaže on je tvoj otac, moj otac. Pa kaže on, da smo mi braća. Pa jesmo, rekao, mi smo braća, ti si moj brat, da. Kaže on, pa ne mogu vjerovat, kaže, momak, ti si meni život promijenio. Znači čovjek je malo te ne počeo plakat, ustao se, zagrlio me i rekao, brate, molim te, mogu li da odkavu? I niti jednog dana od tada više nije bilo psovke. Ovi prijatelji što su se rekali, rekao, aj prestanite se rekat, ono, oni je doslovno mi je rekao, prestanite se, se rekao, kakvi ste vi prijatelji, biješte od mene. Nije rekao ono, nego jednostavno je rekao da, to mačinom... su ti ljudi koji se priklanjali, ono, misle da. da su da su važni, to je strašno kad se skupi ta ekipa nisko niskosti i da to da. prijeđe u jednu takvu, jednu ogavnu površnost da čovjeku postane mučno. Evo da. dakle, to znači da, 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 da je moguće da, da dođemo do ljudskog srca. Da li, moguće, da li bore, Dakle, da. samo treba ljubavlju. Treba ljubav, ali, Istinom, li... da, ali to je jako bitno u tim trenucima, ne ići kao čovjek, nego gledati što Bog hoće reći. Jer ne može, sam to uradio u nekom i trenutku kad nisam bio nadahnut, kad mi je Bog rekao nemoj to raditi, ili mi je uopće stavio te riječi. Uh -huh. Kad bi ja išao nešto kod Alibor rad, pa možda bi se neko ustao, ne znam, nakautirao me tu, možda bi išao zvat šefa, rekao daj mu otkaz, i ne znam, svašta bi se tu moglo dogoditi. Na kraju sam u tom mjestu isto da. nisam dugo radio, zbog drugih stvari, ali nisam dugo ostao, opet sam otišao u Austriju, opet zimu pa tako onaj, nisam baš imao u tim sezonama svim kojima sam radio neki, neka dobra iskustva, ali sam shvatio da je to bilo Božje djelo da baš radim kod takvih ljudi da me je Bog slao tamo. I gdje sam god radio imao sam svoje poslanje, to sam spoznao. Da ništa nije bilo slučajno. Mm -hmm. Onda jedanput isto tako tražili ste posao ali da ne radite nedjeljom. E da, u Austriji je to bilo nakon moje kliničke smrti, a sam osjetio da ne trebam više raditi nedjelju. Baš sam osjetio da trebam jedan dan pokloniti gospodinu. I, ovaj, I rekao sam svojoj šefci da ne bi radio. Kad sam se vratio nakon tri mjeseca bolovanja, sam rekao da ne bi radio nedjelju. I ona govori, a cijelo vrijeme me je trpila to. Sam bio na bolovanju, na tom oporavku, i u bolnici mjesec dana, i u sobi, ne znam koliko već to, sve ona to je istrpila. I to je, ko je to već plaćao, ne znam, i nešto i socijalno, ovo zdravstveno i to imao sam mi to privatno osiguranje, nebitno, ali a, nakon što sam se vratio, sam rekao ne bi radio nedjelju. I ona govori, pa ja sam ovdje šefica, pa ne možeš ti reći koji ćeš ti dan raditi, ja sam šef. Pa ja govorim, pa slušajte, ja sam dogovorio sa kolegama, njima je super da oni rade nedjelju, jer oni kupuju, idu u grad, kad su slobodan dan, radni dan im je slobodan, da oni idu da rade nedjelju, da im je slobodan radni dan, jer onda idu uh -huh. u kupovinu u Austriji, ništa ne radi nedjeljom, ni subatom, nego ono, idu u radnim danom u shopping, idu u Innsbruck i ne znam ja gdje i sve idu. Ja sam već dogovorio, oni, ne ne kaže, ne radi se o tomu, ne možeš ti to odručivati, ja sam šefce, ja tebe želim u nedjelju tu vid. Ja govorim njoj, pa ne, ono, dajte, molim vas, ne ne kaže, ona, ja sam, tu mi mijenjaš mi sve, ideš, kaže, protiv mene, ja sam tu glavna, i ako sam ti ja rekla da moraš doći nedjelju, onda moraš. Pa rekao, dobro, onda ja neću doći. Ono, ja stvarno ne mogu doći nedjelju. Pa kaže ona, dobit ćeš otkaz. Onda. Pa dobro, nađeš dobiti otkaz. Da kaže ona, pa ako dobiješ otkaz, da, ali Bore, ti više nigdje u Austriji ne možeš raditi za tu sezonu, jer tad su bila sezona, se rješavala sa ljetna i zimska sezona. Za, ljet, za zimsku sezonu predaješ papire, taj Arbeids Offental za zimu i predaješ za ljeto. Ako ti sad ostaneš bez posla u ovom hotelu za ovu zimu, ljeto si već bio ovdje i pola zime, ako sad ostaneš bez posla, ti nećeš više moći doći, naći posao, a ja ću ti osobno srediti da ga više nikad ne dobiješ. Tako mi je išla, išla strašno. Pa rekao, super, dobro, ona ostati u Hrvatsku i neću nalaziti u Austriju. I ona je ludila na to. Ja odijem, ona, ja imao sam kombi, vozio sam radnike iz toga Lanersbaha u Matsajt, gdje je bio hotel. To je bio, a da, to je bio, to je bio ovaj, to je bilo nakon, da, to nisam dobro sad spojio, ali nebitno i ovo. Da, da. Elizabeth Hotel je bio u Meyerhofenu, ali to je bila druga sezona kad sam došao, znači ova sezona je prošla. Kad sam imao kliničku smrti, to sve, otišao sam doma ljeto i onda sam došao u Marzajt, gore na tu sezonu. I kako je završilo I posao? I onda sam ja otišao ovaj, u sobu, odvezao sam radnike u Lannersbach i dao sam ključeve ovome Housemeisteru i rekao mu da on vozi ujutru, jer ja ne radim nedjelju. I onda je šefica došla to jutro u pola sedam, kuca mi na vrata, ljuta, sva, gdje si na poslu, čekaju te gosti, ništa nije napravljeno, ništa spremljeno, svi čekaju doručak, tebe nema. Ja on sam rekao da ne radim. I ona je tu ludla malo, i to se dogodilo još dva put, ne moram ni opisivati scene koje su bile, ja shvatio da će stvarno dobiti otkaz i odem u, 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 u Arbajcant, tamo u Švac. I bio jedan dobar gospodin, Hardonao je se svao i on je ovaj, rekao meni... Slušaj, rekao, u Austriji ti je tako, ti ako ne želiš ratiti nedlju, nedjelja je blagdan, ti ne moraš, ne možete niko na to primjerati, po zakonu, znači sve mm -hmm. idemo po zakonu. Ti to ne moraš radit, to ti je tvoja slobodna volja. Ako ti hoćeš rat nedlju, ti si više plaćen na taj dan i da, sve. Da, ne. Ali ne može ti niko narediti da radiš. Da, ne, ne, možete ne može te uvjetovati u Ne da. može, da. Mm -hmm. I on mi je rekao, ja ću tebi, kaže, ti ćeš pla sastavit ćemo oglas, dat ćemo u Tirole, tag sajtung, puno će koštati, nema veze ali ćemo napraviti u tome oglasu da ti tražiš posao iz vjerskih razloga da ne želiš raditi nedjelju napravili smo taj oglas i nazvao me čovjek morao sam tamo odraditi ovaj, otkazni rok u tom otkaznom roku moramo vam je isplatiti sve to što mi ona daje otkaz jer ona kad daje otkaz mora sve isplatiti ja nisam dao otkaz mm -hmm sve on to meni pravno napravio, tako da sam dobio jako dobre novce, zato što da. mi ona dala otkaz. <laughs> I on me više nije mogla gledat, ovaj. nije mi mogla podnositi nikako, ali sam morao odraditi otkazni rok. I on je to sve napisao u pismu. I ona se je gubila iz hotela tada, ali odradio sam to. I onda su me zvali tri osobe, jedan iz Sweet Tirola, jedan iz, ne znam, odakle gore, i jedan iz, iz baš iz, iz ovoga baha mjesto dolje ispod. I taj je baš navalio, Oswald Gredler se zove, i on me baš navalio, daj dođi kod mene, daj koliko, koliko ti je dao ovaj tamo, koliko si imao ponuda, dvije još kaže. Pa koliko ti taj dao najviše, pa ne znam, toliko. Ja ću da 200 eura više, dođi tu. Pa rekao, dobro, to mi je najbliže, već sam navikao na to mjesto, da. hoću dođi. Znači, dođu. Bog je naša oproviđenja. Evo, Dalibore, tako, tako je zanimljivo vas slušati da vrijeme, ono, kao, kad ste vi bili u kliničkoj smrti u tom raju da. vašem, Ajmo prije nego slušatelje čujemo i pustimo njih, brojni već komentiraju na, na društvenim mrežama. Ovo, ovo vrijeme u kojem se mi nalazimo hoće da nametne vrijeme straha, nemira. Kako se pro toga boriti protiv straha i nemira i bojazni i, i za život i za zdravlje. Znate šta? Ja ću vam reći sve ovim riječima. Ja da sam mogao birati da živim prije 50 godina, 100 godina, 300 godina, 500 godina, 1000 godina. Ne bih izabrao ni jedno vrijeme nego ovo. Ovo je tako milosno vrijeme. Tako a, plodonosno vrijeme. Tolike darove, toliki se ljudi bude. Ja ne znam je li to ljudi uopće svaćaju. Ja vidim tolike ljude se bude. Znači, meni brat govori da u zadnja četiri mjeseca je toliko spoznao što nije u cijeli život spoznao. Mm -hmm. Toliko ljudi se dolaze iz sebi, toliko svaćaju prave vrijednosti toliko se, ne znam, a tek je počelo. Da, da, da. To je toliko milosno vrijeme da je to, da je to, mene to, i onda mi neki ljudi kažu pa ovako, onako, pa nije to baš tako, mene strah i meni ovo, oće li me... Pa samo izostavite smrt iz toga. Niko na ovaj svijet ne dolazi bez Božije presvete volje. Mi točno imamo stanovnika na zemlji koliko nas Bog želi točno onoliko, točno onoliki broj jer smo svi poslani i svi idemo odavdje kad nas Bog pozove i sad, može se ovaj nečastivi on ne voli da ga zove Lucifer ali reći baš sad mm -hmm. Lucifer on, jer ime sve određuje on, on ne može ni, ni, ništa tu uraditi a protiv Božje presvete volje ne može, osim ukoliko se Bog. O, a, se čovjek odrekne Boga, ukoliko ti može sam sebe ubiti, ali onda ne radiš u skladu sa Božjom voljom Znači onda te ovaj uzeo pod svoje. Ali ukoliko si uz Boga, ukoliko pa ne moraš, možeš osjetiti suhoću i sve, samo budi uz Boga. Ti nećeš odavdje otići ako to nije njegova presveta volja a šta i ako odeš pa evo ja ti govorim gdje ideš ideš da, na jedno da. prekrasno mjesto lijepo mjesto to je i da odeš i da odeš u čistilište pa i tamo je ja mislim bolje nego ovdje ne znam nisam bio u čistilištu ali hoću reći pa nemojte se bojati ispravite svoje pogreške grijehe odite na ispovijed molite onak iski šta se imate bojat Niko, ja s kim sam god pričao da se moli da ide redovno na ispovijed da čini dobra djela i ljubi bližnje svoje i da nije ljubomoran na bližnje svoje pa nikoga nije strah svima je super Znači, da. nešto od toga trebamo uroditi da bi bilo suprano. Evo, dragi slušatelji, mi ćemo pozvati sad i vas. Vjerujem da imate nešto reći ili zapitati gospodina Dalibora Jozića. Zbilja smo čuli pregršt ne samo zanimljivih, nego poticajnih rečenica, misli od jednog muža, oca, supruga. Možete nas pozvati, broj telefona je otvoren za vas, 036... 653581. Pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387, pa onda 36. 653581. Čekamo vaše telefonske pozive, pitanja, komentare, uključenje u emisiju. A čitam samo neke vaše reakcije na društvenim mrežama. Brojne su preko 600 ih već ima. Pozdrav vam stižu iz Austrije, Kunfštajna potom Metkovića, Busovače, Francuske, Petrinje, tamo ste vjerojatno i pomagali, čuo sam, Imotskoga, Splita, Posušija, Orašija, brojnih drugih mjesta, čak časna sestra s se javila, Aha. časna sestra Ana, potom još jedna časna sestra Lenka, Begić, ne znamo gdje je ona točno sada, čini mi se možda u Stonu, jedan čovjek Markotić kaže da isto preživio kliničku smrt i kaže da sve pričate istinu, da je to tako. Također jedan, čini mi se da je pravoslavne vjere, Despotović također piše da je doživio kliničku smrt. Šimić, jedan gospodin, piše da je po vašoj molitvi ili gospođa Šimić, sad ne mogu sve upratiti, dobila ozdravljenje mišića, tako nešto. Ali idemo do slušatelja, stavite Dalibore, slušalice na uši. Tako da bit ćemo sad probati biti kratki, desetak minuta za naše slušatelje. Hvaljeni su i Marija. Uvijek hvaljen bio. Mate, pred telefonu zovem iz Dalmacije. Izvolite, slušamo vas. Lip, pozdrav vama, fra Mario i našem, evo rekao bi večera, dragom bratu Daliboru Jozeću. I, e, I zahvalio na ovim lipim e, riječima i e, hrabrim i interesantni, jednoj interesantnoj životnoj Priči iz koje možemo e, dosta toga poučnoga e, ra, razmišljajući e, sebi pridočiti e, i poželio bi svako dobro i obilje Božjega blagoslova u, u Novoj godini. Evo, hvala vam. Hvala vam lipa S, svak, i ne, Svako je dobro. Božji blagoslov, evo, još idemo dalje do slušatelja. Halo? Halo, hvala mi si Marija. Uvijek je, dobrodošli. E, ovdje je Zlatko iz Čakovca. O, Zlatko a... Krznarić! E, ovako ću ja sada. Ovo dvojica, e, Ako ste nas slušali od početka, e, spomenuli smo vašu dobrotu i duhovnu, a onda i onu zemaljsku. A ovoga, e, jako sam sretan kad je Dalibor kod vas. Uh, on je jedna bogata riznica Milosti Bože I svega onoga Kaj nam danas treba Da, da shvatimo koliko je Vječni život predivan uh, Htio bih Zahvaliti Daliboru što je došao I vama što ste ga pozvali uh, Toliko puno Toliko je uh, malo vremena Bio kod vas A toliko još puno toga ima uh, Za dati i, i Za poručiti narodu Uh, toliko je prekrasnih iskustva doživio, osobno se poznajemo i uh, volio bih da reći samo Dalibor kako to, uh, kako, na koji način mu je nestala ona ljepota kojom je gledao najprije ljude. Uh, možda ako stigne Aha. još uh, spomenuti uh, kakvi su anđeli kod Euharistije koje isto imam priliku vidjeti. Uh, I tako još neke stvari koje on ima jednu tu riznicu bogatstva duhovnih iskustva, evo meni je užitak što ga smijem zvati svojim prijateljem i evo pripustit ću mjesto drugima da, da mogu i drugi nešto komentirati, ali evo a, želim da evo narod što više ljubi gospodina i Daliboru i vama se zahvaljujem Evo, za svaku ljubav. Zlatko, uđenu. hvala vama. Meni je velika to stvar. Nekada postoji čak i taština i ljubomora pod navodnicima među onima koji svjedoče, ali vi ste se sami meni javili, kazali ima jedan dobar framario svjedok, čovjek i hvala vam. Zato ova emisija i živi već 20 godina, više od 1030 puta emitirana. Hvala Zlatku Krznariću, bit ćete i vi još naš gosta i ozića ćemo našega zvati jer vidimo da bi emisija mogla do zore trajati. Hvala vam lijepa. Ajde idemo kratko. Probajte ovo kako izgledaju anđeli i kako ste izgubili osjećaj ljudi da nisu više ono lijepi. Kratko. Hvala brate Zlatko na ovom. Evo izgubio a, kako, se, a, kako sam izgubio osjećaj. A, bila je televizija preko, točno preko puta mene i cimjeri se okupljali na kod ovog Alfonza da mene što je bio da gledaju TV. I oni su gledali taj TV. Ja sedmi dan sam, su me zvali hoćeš gledati s nama TV. Ja tad sam ih shvatio šta, kako je TV, kaže, eto taj, tu TV, ja ga tad vidim prvi put, prvi put sam tad vidio televiziju, bila je preko puta mene, kaže, hoću, ajde, što ono, građemo film. I gledali smo film i preko tog filma, onako kako Hollywood zna uraditi ljubav na pogrešan način, uh -huh. to stalno nam serviraju i to sam gledao i bila je ono baš nekako čudan film, nije dobar bio i uđe grijeh u mene. I od tada, od kad je ušao, sam gledao taj film, raspline se moj san o idili, raspline se moje oči, izgubim Božje oči, izgubim čistoću, uz, uđe grijeh humane mene i izgu, i onda shvatim u biti da sam na zemlji, da to nije raj, da to je jednostavno zemlja, da su svi bili u pravu, da, da je sam običan smrtnik među smrtnicima. I evo, to je to, da. je to. a što se tiče Angela, Anđela a vidio sam anđele kod velečasnog dražana radigović i kod faije pavić vidio sam ih na oltaru anđeli su bili sa krilima bili su veći za više od glavu od mene bili su jako veliki i oni čuvaju sveto hranište. i kod posebnih svećenika sam ih vidio kod duhovnih svećenika sam vidio Doslovno kad sam namislio vidim dva anđela kako čuvaju sveto hranište, svećenika i oltar. Oni ne gledaju na ljude, ne gledaju nigdje nego samo čuvaju Isusa. I doživio sam u svetoj pričesti, sam doživio živoga Boga i kad sam bio kod frajive pavića na duhovnoj obnovi, sam pao i mada nisam želio ali sam pao jer sam vidio Isusa u pričesti i opet sam pao na koljena, polomio se, odvukli su me u prve klupe toliko me bolilo imam i, i, i danas ove tu ožiljke na koljenima ali sam se polomio potpuno jer nisam htio kleknuti a isće samo pitao jesi li dostojan ja sam govorio nisam dostojan ali želim sablazniti bližnje i on do kraja dok sam došao tamo onda sam kad sam vidio Njegovo, njegovo lice u, u, u svetoj pričesti presvetom oltarskom sakramentu onda sam pao onako, izgubio sam se jednostavno i sar, sam se smrskao, s dva metra sam pao na, na taj doljev da. mramor i polomio se. Evo, ja. Hvala Zlatku što je ovo zapitao kako bi naši slušatelji čuli ovu priču ako bude još vaših poziva možete zvati, broj telefona je 036 53581. biće bit će netko s nama. Do tada ne, evo, šaljete brojne pozdrave iz švicarske, njemačke, Lovrana, Koprivnice, Donji Miholjac, Zagreb, Slavonija, Uskoplje, Zagreb, Čepin, Rovinj, Beč, Bijeljina, Mađarska, Kašte, Lukšić i tako redom. A idemo do telefona, oni imaju prednost. Halo. Halo, hvala, si Marija. Uvijek je, dobro došli. Puno pozdravljam Framario, vašeg gosta, divno ga je slušati. Bogu hvala da ste nam ga tako doveli, da ga prvi put ga čujem, želim mu svako dobro. Lijepo je da mu je gospodin sve oprostio i da je okrenuo život na Božju volju. Eto ja bih vam kratko rekla moje iskustvo. Nemamo vremena za iskustva vaša, bojim Eto. se da neće biti. Evo, evo. Vjerujte mi. <laughs> Ajde, recite, bila sam isto u bolnici. Ja, sam u bolnici. Zovem vas iz Rovinja. Moje ime je Putina. Uh -huh. Ja sam, kao Janje na klanje, odvedena u pulu u Ludnicu. To se zove psihijatrija. Mene su vezali, ne znam zašto, i pred večer jela sam vezana sve tako. I pred večer svi ti šarafi su ispali na pod. A oni koji su bili na nogama i na rukama, tako su bili pro ali ja sam bila zapravo odvezana. Kad je došao moj pokojni brat Rino, ne posjetiti, jednog sam pokupila za uspomenu i stavila sam ga u grudnjak. I rekla sam mu, znaš, bila sam vezana, ja te molim, sačuvaj to za uspomenu. I on je to uzeo. Ja sam to danas ispričala jednom prijatelju, on on je policajac, on me gledao, naravno dugo sam mu pričala, ne mogu sad vama krasti vrijeme, i napisali su da imam sumanute misli. Ja sam uvijek imala krunicu u ruci, jednu Franjevačku krunicu sa uh, šest desetica. Aha. I sve što je rekao vaš gost, ja sam duboko u srcu nosila i zaista prošla da. rekla mi je moja evo, to, sam mi rekao tijekom emisije uvijek. da su i drugi to pisali hvala vam evo Gracijela neka ćemo morati možda samo vas ugostiti da, da ispričate te svoje e, da. evo hvala vam lijepa redovito kažem čujemo vas tako da, da, evo ne možemo baš čuti svo vaše iskustvo ali hvala Bogu i za te male vaše detalje idemo dalje halo Izvolite, izvolite, dobro došli. Hvala, Uvijek je u programu ste, tko je sad a, s nama? A ja čujem dvije priče na moj telefon. A stišajte radio prijemnik ili televizor gdje nas... <laughs> stišanje, stišanje. stišanje, stišanje. E, e, sad izvolite, čujemo vas, recite. Fajljici, Marija. Uvijek je. Hoću pozdraviti fra Marija i da dragi Bog da kroz novu godinu, nova godina, početak nove godine, da ovako bude blagoslovljeno sve. Evo, zato smo i ovaj počeli je... ovako. Da nam budu zaista pozitiva, božja, božja, milost. Božja milost. Dobro. Evo, to je od mene. Ja Hvala sam vam. Iz Visoko. Hvala lijepa. Yes. Pozdrav. Visoko. Svako blagosobio. dobro. Evo još su pristigli pozdrav iz Vidoša, iz Njemačke, iz raznih mjesta. Gradove sad ne, ne brojimo. Vinkovci, Solin, Split. Dakle, ljudi vole nadu probuditi ovo vrijeme kada nas na neki način sili biti u strahu, mi kažemo Bog da je mir, Bog je sigurnost, nema straha. Što ćemo reći, Dalibore, da živimo bez straha? Nada, radost. Da živimo bez straha, pa sve sam rekao onim riječima da, da jednostavno da je sam birao bolje mjesto i, i, vrijeme za život ne bi ga odabrao, evo stvarno ga ne bi odabrao. A da, mi je, da me je gospodin stavio da izaberem neki drugi križ ne bi ga uzeo, uzeo bi baš ovaj svoj križ i vjerujem da je kod sviju vas isto, samo možda to još niste spoznali. Želim vam dati nadu a, da vas Bog želi baš takve kakvi jeste. I da vas, jel me razumijete, možda je to malo grubo onako shvatiti ako baš ne vidite onako sve kako ja vidim, ali povratite uđite u molitvu, molite se, nema veze što je su hoće. Evo sad sam trenutno recimo zamolila me jedna sestra u Kristu Vinka koja ima kraljicu Svete Krunice grupu da molimo zajedno njena grupa i broj 100 članova da molimo Pompejsku devetnicu i evo molimo tri krunice dnevno ružari svaki dan kroz 52 dana i puno puta je molitva suha ali ja ona po njenim riječima znam da nakon 52 dana su velike milosti i ona je već a, dva puta ponovila a, Pompejsku nije htjela zaustaviti nakon 52 dana nego je molila još dva puta 52 dana i, i nevjerovatne milosti su došle. A, jel me razumijete, znači nema veze, suhoća, moliš, ništa ne osjetiš, samo moli, moli, po tomu se i zna, a, nečastivi se puno puta zna pre, preobući i, i, pokazati kao anđeo ili kao, čak i kao Isus nekima, što sam sve gledao dakle čak i kao Isus ali on ne može da ga ne prepoznate ukoliko molite. Ustrajno ako molite da se molite da tražite Božju ljubav i da i da jednostavno a, tako budete u molitvi nemoguće je da je, je ga ne prepoznati, evo. Da pa poziva sve na molitvu. Evo ga, dalje, mnogi će vjerojatno to ishvatiti i ovi koji su s nama i po Zadru, Ljubuškom, Krku, Slavonskom i Šamcu. Berlinu i drugdje. Evo, završena vaša mala poruka. Vjerujem da će biti Božije milosti, prigode, Božije providnosti, da ponovno budete dio naše emisije, pa ćemo još puno toga ispričati, da ljudima otvorimo srce za ljubav Isusovu. Pola minute za vašu neku porukicu ili neki savjet. Moja je želja da sljedeći Božić bude krist isus sa nama za našim stolom kad slavimo isusov rođendan neka isus bude s nama neka ne bude kao dosad slavimo evo vi uzmite nekog prijatelja slavite rođendan tu je slavljenik s vama pa nećete slaviti rođendan bez slavljenika Znači, Isusa Krista ostavit mu stolicu, neka sjedne i neka lijepo slavi rođendan s nama. Ne može biti da mi provedemo četiri sata Isusova rođendana, da se ne, bar sat vremena ne priča o Isusu, o njegovim djelima da se ne čita Biblija, da se ne moli. Nemojte mi to rat, nemojte me zvat na takva druženja, nemojte. Aj bar kada onda drugi Božić dođe, pa dajmo bar sat vremena slaviti Isusov rođendan. do tih možemo mi pričati svjetovne stvari druga, tri sata, ali ajmo u Božiću proslav Isusovog pozva. Isusa Krista da bude s nama. Evo, to isto vrijedi za uskrs, ajmo proživjeti Isusovu muku sa njim. To je, moje, to je moj, moja sad, evo, pošto je sad Božić i evo sad je danas je pravoslavni Božić, ajmo poslati, pozvati Isusa Krista da bude s nama. I da. za stolom, i u danu, i u noći, u svakom danu, cijelodnevna molitva, da. možete pozivati stalno. Dobro, hvala vam lijepa. Dragi slušatelji, ovu emisiju ćete vi moći i drugima preporučiti, čuti je i na našem YouTube kanalu Agape RTV. Također i na Facebooku Framario Knezović. Isto tako bit će repriza na našoj radio postaji Mir Međugorje sa subote na nedjelju, noću, 3 sata i 15 minuta. Hvala Daliboru Jozuću za dolazak iz Zagreba u našu emisiju. Programski lazator bio je Davor Dragićević, ja sam urednik i voditelj framario Knezović. Nadam se da se čujemo i idućeg puta u ovom našem radijskom formatu emisije Agape. Mir vam i dobro.